ukoliko nismo u stanju da se usklađujemo sa svim promjenama koje se događaju, mi jednostavno nećemo opstati. Jel? Na koncu, evo i evolucija nam kroz povijest pokazuje da one vrste koje se nisu prilagodile, one nisu opstale. Jel? Tako da osobno imam neki unutarnji velik poriv za iskoracima. To je nešto što mene drajva, nešto što ja volim raditi. Možda jedan detalj, možda je i posljedica toga što živimo u nekom području koje je imalo jako velike tektonske promjene zadnjih 30 godina. Primjerice, mi smo ovdje imali i ratove, i izbjeglištva i tako dalje. Jednom sam i rekao da čovjek u životu shvati da je najbitnija stvar koju on ima i nosi sa sobom i koju ti nitko ne može uzeti je znanje. Lijep pozdrav svima i dobrodošli u podcast Imam ideju, portala Bljesak Info, naša 98. izdanje. Kazat ću vam, kad smo počeli, uopće nismo znali što očekivati, ali morali smo tada imati ljude koji će nas podržati, prve goste. Uvijek je prve goste najteže dobiti, vjerujte. Jedan od onih koji su nas u početku podržali, gostovali u našem podcastu, bio je gospodin Sandro Zovko, kojeg ću danas ponovno ugostiti. Ima nekoliko povoda, nije samo ovaj iz zahvalnosti što nas je tada podržao i nije bio samo on, bilo još nekih ljudi, ali on je danas naš gost ponovno. Sandro, prije svega dobrodošao i hvala za dolazak. Hvala. Sandro Zovko je završio elektrotehnički fakultet i u jednom je trenutku je pomislio možda je bolje baviti se obiteljskim poslom nego rješavati jednadžbe ili neke relativno jednostavnije probleme po zadatku. Preuzeo je obiteljsku firmu ZGI d.o.o., godinama poznata kao Zagreb Inspekt, onima koji s njom surađivali i onima koji nisu. Dakako, nametnula se i pozicionirala na tržištu i danas je to zapravo za poduzetnike, što bi se kazalo, one stop shop. Oni koji žele ulagati, dakle investitori koji dođu u Bosnu i Hercegovinu ili domaći, mogu se osloniti na ZGI koji će im prirediti, osigurati, opskrbiti sve što im treba od dozvola, rješenja, certifikata, laboratorijskih analiza itd. Danas tvrtka broji između ostaloga 45 inženjera različitih struka i jedna je od onih koje su se u ovome području, ali ne samo u Bosni i Hercegovini, nametnule. Čućemo kasnije vjerojatno gdje još i na koji način. Inače, gospodin Zovko, otac 4 kćeri, obiteljski čovjek, i kaže u jednom trenutku kad smo dogovarali, još uvijek igram rado tenis sa velikom strašću i godišnje ispod 150 sati ne dolazi u obzir. Dakle, 150 sati tenisa otprilike, računao sam koliko ja spavam godišnje. Sandro, što još trebam o tebi znati? Pa eto, jedan znatiželjan čovjek, stalno volim ispitivati granice sebe i svojih nekih mogućnosti, jako puno idem na edukacije, ulažem u sebe, završio sam MBA na Bledu, 2 leadershipa i jednostavno uvijek nastojim da budem netko tko i da nije u vlastitoj firmi, ima neku svoju tržišnu vrijednost. Ti si nedavno također preuzeo i predsjedanje upravnim odborom Asocijacije poduzetnika Hercegovine, vodiš tvrtku, obiteljski si čovjek, igraš tenis, educiraš se dalje. Što se promijenilo recimo u tvom životu, u tvom pristupu, u karijeri u ove 3 godine između 2 gostovanja u našem podcastu? Da. Pa promijenilo se u malo vremena puno toga. Ajde, privatno, djeca su mi čak pošla na fakultet, imam 2 kćerke na fakultetu elektrotehnike u Splitu, mlađe su porasle, ali smatram da ovo prethodne 3 godine i generalno vrijeme nakon COVID pandemije je bilo stvarno jako izazovno zbog veoma velike promjene, volatilnosti koja se događala. U prvom redu i zbog jako velike inflacije. Evo sada se i neki novi mehanizmi poput CBAM-a
stvaraju i na tržištu novi poremećaj i nove neke okolnosti. Tako da istovremeno imamo u Bosni i Hercegovini zadnje 2 godine prilično stagnaciju ekonomskih aktivnosti. Tako da je bilo jako izazovno. A vezano za nas, ja bih rekao možda jedna od najvećih stvari je što je naša firma u Zagrebu, koja već broji 8 godina, sada postala jedna stabilna firma koja ima 15 ljudi. Evo, prošle godine smo otvorili poslovnicu u Splitu. Tako da negdje čovjek vidi da u principu isto radimo i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, ali negdje jednostavno tržište omogućuje i veći rast i veće širenje. Tako da smo mi nastojali svaku priliku koja se događala da prepoznamo i da uzmemo. Jel? 31 godina. Često obiteljske ili općenito tvrtke koje tek startaju ne dožive nekada ni jednu deceniju, neke ne dožive drugu generaciju, mnoge zapravo. ZGI je uspio napraviti taj prijelaz od osnivača na nasljednike, dakle ostaje obiteljskom tvrtkom. A što još trebamo znati o ovoj 31. godini vašega rada? Pa iskreno, kad malo razmišljamo o našem putu, mi smo oduvijek poduzetnički vodili firmu. Jeli? Nastojimo i mislim da smo dosta uspjeli da imamo situaciju, da imamo organizaciju koja je vođena i menadžerski, dakle da je dobro posložena, kako bi ljudi koji dolaze u firmu imali priliku da dođu i da je struktura prohodna i da idu gore, jeli? Da idu, preuzmaju veće odgovornosti, veće funkcije i tako dalje. Vezano za nas i za obiteljsku firmu, da, prije nekih 15 godina ja sam preuzeo kormilo od mog oca, jeli? I evo, hvala Bogu, uspio sam da firmu dovedem u ovu fazu. Naslijedio sam jednu zdravu firmu koja ima svoje klijente. Uspio sam da zadržimo te klijente i da jednostavno ispunjavamo njihovu želju, odnosno njihove potrebe. Jer najbitnija stvar koju firma mora znati koje su potrebe njegovog kupca. U međuvremenu, evo, napravili smo, kao što sam rekao, firmu u Hrvatskoj i ono što sam posebno ponosan je da od 3. mjeseca ove godine nisam na čelu više te firme, nego je kolegica Sanja došla na čelo hrvatske firme i rekao bi da radi svoj posao sjajno. Već smo imali probni period negdje od prošle godine, tako da sam, mogu vam reći, jako ponosan na to kako smo uspjeli biti jedna podrška, jedna platforma, jednoj vrijednoj i kvalitetnoj osobi da ide prema naprijed. Ono što moram još reći, ja u ovoj priči nisam bio nikada sam, imam od početka podršku obitelji i 2 moje sestre isto rade u firmi. A i imamo u Mostaru, ovdje u Bosni i Hercegovini, jednu upravu koja je ovako uprava jako sposobnih ljudi. Raritet je da od 5 članova uprave su 4 žene. Jeli? To je, ja mislim, jedna specifičnost, pa možda ne samo u BiH i u Hrvatskoj, nego i šire. Tako. Treba onda paziti dobro kao 5. član uprave, tako, među 4 dame. Razlika između, recimo, samoga poslovanja u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, ima li tu nekih razlika ili zapravo princip ostaje isti, možda su drugčije okolnosti, drugčiji zakonski okviri ili što već? Da. Pa isti je princip. Ono što moram reći, trebalo mi je možda 2 do 3 godine da shvatim kulturološku razliku. Ona je jako bitna. Evo sada smo Split otvorili i ja vidim da je Split ima drugačiji izričaj i komunikaciju nego Zagreb. I sada najbitnija stavka je da jednostavno napravimo jedno okruženje koje ima povjerenje i poštovanje, koje ima jedno uvažavanje, kako bismo mogli na toj platformi biti nekako sa svojim identitetom, nekako ne biti dio uniformirani u tom sistemu. Jer mislim da ako
iskazujemo tu svoju strast, svoj identitet na način koji nam je prirodan, onda će ta priča duže trajati. A vezano za razliku između dva tržišta, rekao bi da je to isto. Samo što posao je uvijek ima neke cikluse, ima neke periode. U ovom trenutku u Hrvatskoj je jako povoljno razdoblje. Šta će biti za 5 godina? Pitanje, ali evo, stvari se dakle jako puno mijenjaju. Jeli? Ovdje u Bosni i Hercegovini imamo kontinuitet, imamo klijente, imamo prepoznatljivost. Sada u ovom trenutku, evo, i taj poslovne aktivnosti po pitanju projekata su pomalo kreću, jer je bilo malo zaostajanja. I ja bih rekao da BiH čini mi se da je krenula onako laganim koracima, da je taj proces neke stagnacije, da je stao i da ide se prema naprijed. Mislim da ću tu morati imati još pitanja, ali da se malo zadržimo kod ovoga što je jako važno. Ovo stalno usavršavanje, cjeloživotno školovanje, evo, spomenuta je ova MBA titula. To je nešto kao u košarci NBA. Zapravo Bledska škola je vrlo poznata, pogotovo ovdje na području jugoistočne Europe, za poslovne ljude. Kako pronaći s jedne strane dovoljno vremena da čovjek i dalje prati sve trendove, da se obrazuje, da se educira i tako dalje. I s druge strane, kako prepoznati što je zapravo sljedeće što jednome poduzetniku i menadžeru treba. Pa živimo u jako promjenjivim vremenima, jako volatilnim vremenima i dakle, ukoliko nismo u stanju da se usklađujemo sa svim promjenama koje se događaju, mi jednostavno nećemo opstati. Jel? Na koncu, evo i evolucija nam kroz povijest pokazuje da one vrste koje se nisu prilagodile, one nisu opstale. Jel? Tako da osobno imam neki unutarnji velik poriv za iskoracima. To je nešto što mene drajva, nešto što ja volim raditi. Možda jedan detalj, možda je i posljedica toga što evo, živimo u nekom području koje je imalo jako velike tektonske promjene zadnjih 30 godina. Primjerice, mi smo ovdje imali i ratove, i izbjeglištva i tako dalje. Jednom sam i rekao da čovjek u životu shvati da je najbitnija stvar koju on ima i nosi sa sobom i koju ti nitko ne može uzeti je znanje. Znanje i relacije s ljudima. Mogu se mijenjati bilo kakve stvari, ali ako vi nosite znanje, onda vi imate vašu tržišnu vrijednost i u Mostaru, i u Zagrebu, i u Njujorku i tako dalje. A da bi imao tržišnu vrijednost, ti moraš ići na izvore znanja. Stoga, evo, ja mislim da nisam završio sa svojim edukacijskim putem. Mislim da negdje sam na pola puta. I definitivno te stvari mene osobno ispunjavaju. Jel? Zato što sam ja i po prirodi jako radoznao čovjek i želim da vidim kuda ove stvari idu i kuda svijet ide i kontekst cijele ove priče. Jedna od tema koje su važne, jedan od povoda zapravo za ponovno gostovanje je i ovaj famozni CBAM, zaštita okoliša općenito. Mi smo sada ušli kao država, kao podneblje u jednu drugu fazu gdje moramo poštivati propise Europske unije. Imali smo u našem podcastu o tome također i gostovanja i parcijalne teme. Međutim, specifično je što sad imamo tvrtku koja je tu za sve ove probleme. Ja bih volio, Sandro, u nekoj određenoj mjeri koliko se može da uputimo ljude do kakvih je promjena prije svega došlo od početka ove godine, što to znači i za poduzetnike, dakako i za građane, i za vlast, i za državu u cjelini i kako se mi zapravo trebamo postaviti da bismo prošli sa što manje troška. Da. Pa vidite, kad pričamo o Bosni i Hercegovini, prvo da pričamo o promjenama. Promjena je napravljena na način da je
krajem 2019. godine donesen Green Deal. To je dakle jedan novi framework koji jednostavno traži zelenu tranziciju Europske unije. To je donijela Europska unija. I onda konceptualno htjela Europska unija promjene, međutim promjene se nisu događale. I negdje 2021. Kod nas se nisu događale. Generalno, ni u Europskoj uniji. Okay. I 2021. godine donesen je set zakona, odnosno pravila Fit for 55, koji je jednostavno učinio mnogo operativnijim zakon. Jedan od mehanizama koje se tiču Bosne i Hercegovine je mehanizam CBAM. CBAM je u biti jedan mehanizam koji kaže da će zaštititi tržište Europske unije na način da firme iz Europske unije koje ulažu u okoliš i koji na taj način troše neka sredstva, da ćemo napraviti fair utrku i da ćemo, ukoliko imamo konkurenciju koja dolazi van zemalja Europske unije, da će oni trebati da poštivaju neka pravila. Jedan od tih mehanizama je CBAM i on je, njegova namjera je bila da spriječi da se firme iz Europske unije ne isele primjerice u Bosnu i Hercegovinu ili negdje gdje nema tih strogih zakona, kako bi se izbjegao navedena zelena tranzicija. Jer okoliš je jedan globalni problem. Mi zagađenjem, evo u Mostaru, mi utječemo i na Jadransko more i na zrak u Dalmaciji, odnosno Europskoj uniji, isto tako i obratno, po pitanju zraka, zagađenje tamo nema granica. Stoga je taj mehanizam jako značajan za naše poduzeća. Zbog čega? Zato što uvodi financijske elemente koje možda smanjuju konkurentnost pojedinih BiH firmi. Ono se odnosi na 6 grana industrije. To je proizvodnja električne energije, to je vodik, proizvodnja vodika, to je umjetna gnojiva, čelik, aluminij i jednostavno svatko tko je u toj industriji treba preispitati svoj ugljični otisak i vidjeti koliki ima svoj ugljični otisak tijekom svoje proizvodnje. Proračun i taj sustav koji bi trebali uspostaviti naše firme će biti validiran kod izlaska naše robe na tržište Europske unije i budući da je to sad ekonomska kategorija, odnosno financijska kategorija, treba ćemo dokazati sve te elemente i da jednostavno stanemo iza naših brojki sa čvrstim dokazima i čvrstim mjerenjima. Dakle, jako velika promjena se događa, što će značiti i vjerovatnu nekonkurentnost pojedinih BiH poduzeća. Definitivno će napraviti tranzicije. U prvom redu preispitivanje svakog kilovat sata kojeg trošimo, preispitivanje svakog litra vode kojeg mi trošimo, kako bismo mi sa što manje opterećenja, odnosno ugljičnog otiska ili zagađenja, kreirali neki proizvod. Sada, naše je da se prilagodimo novonastaloj situaciji ako želimo da poslujemo na tržištu Europske unije. Kako se može našim tvrtkama pomoći s pozicije i vaše tvrtke? Pa evo, mi sa određenim pravnim subjektima radimo. Na neki način naši ljudi su često skloni da vjeruju u neke odgode, vjeruju da mogu se neke stvari zaobići, da je to samo nešto privremeno, da je to neki trend i pitanje. Međutim, ima pravnih subjekata naših u Bosni i Hercegovini koji su jako ozbiljne krenule ka tome. Definitivno one trebaju pomoć firma poput naše firme ili da imaju unutarnje resurse, budući da bi trebali izgraditi sustav unutar vlastite firme koji bi mogao
jednostavno na kvalitetan način proračunavati CEBAM, ali i davati smjernice svojoj upravi kako da se navedeni financijski mehanizam što više smanji, odnosno što manji utjecaj ima na cijenu koštanja našeg proizvoda. Tako da mi već radimo sa određenim firmama, to je proces, ispod pola godine, možda je to i malo, ne može se to uspostaviti, vi možete napraviti kratkoročne neka reporting, kratkoročne stvari, ali ovo je ipak jedna ozbiljna stvar koju treba napraviti sustav koji ima svoj početak i kraj. Je li sad savjet ili jedan od savjeta onima koji rade u ovim branšama, koji imaju dakle kompanije u branšama koje su spomenute, ne oklevajte, obratite se struci, bez obzira to je javni sektor, dakle da se raspitaju za propise, za rokove i tako dalje, tako i tvrtkama koje su specijalizirane. Upravo tako. Jednostavno, ova godina, prva godina izvještavanja koja ima financijski efekat na naše poslovanje, što ćemo iduće godine trebati platiti. Ova godina je godina koja ima najmanji financijski efekt zbog toga što najmanji postotak se plaća od stvarnog zagađenja, ali kako vrijeme išlo, taj postotak raste sve do određene godine kada će biti potrebno 100% opterećenja plaćati. To možda znači da imamo problem i zbog toga je potrebno što prije suočiti se sa stvarnim stvarima i jednostavno praviti strategiju kako da zadržimo konkurentnost. Da. Još jedna stvar koja je jako bitna za poslovanje je zaštita na radu. Ističem iz razloga što se vi također time bavite. Čini mi se da generalno u Bosni i Hercegovini postoje jako dobra rješenja zakonska, između ostalog i zakon o zaštiti na radu je solidno rješenje, ono što je napisano. Kako to funkcionira u praksi, koliko se mi pridržavamo, koliko vi možete recimo kroz vaše edukacije, kroz vašu suradnju sa onima koji možda nemaju dobro uređenu zaštitu na radu, poboljšati sve to, ako ništa iz razloga što često, nažalost, pročitamo stradao radnik, ozlijedio se neki, nažalost, i poginu ili dogodila se neka nesreća druge vrste koja utječe i na živote i na materijalna sredstva. Dakle, kojim pravcem zapravo bi trebalo krenuti da bi zaštita na radu bila optimalna, bar ako ne savršena? Moram priznati da u Bosni i Hercegovini je ogroman promjena se pozitivno napravila sa novim setom zakona i sa inzistiranjem našeg resornog ministarstva na jako striktnom i provođenju novih mjera koje su napravljene. Jako velike promjene se dogodile u pravnim subjektima, u prvom redu radi toga što ljudi su počeli tretirati tu oblast sa mnogo više značaja i sa mnogo više sredstava i mnogo više respekta. I rekao bi da je zadnje 2-3 godine se jako približilo sa standardima koje vladaju u Europskoj uniji. Rekao bi da je zaštita na radu jedna evolucijska kategorija. Dakle, vrlo je dalek put od uzimanja navedene stavke kao jedne stavke koju trebamo riješiti kroz papire, odnosno kroz neku dokumentaciju i da suštinski mi želimo da napravimo sigurno mjesto bez ozljeda, i tako dalje. Stvarno, ja sam oduševljen sa određenim BiH, pogotovo proizvodnim firmama koji su navedenu oblast sredili, uredili, da je to stvarno respektabilno. I u odnosu na firme iz Europske unije. Evo sad sam bio primjerice u Kini u 13 poduzeća, gledao sam kako su oni riješili i okoliš i zaštitu na radu. Bio sam u mnogim europskim firmama i van Hrvatske, tako da bi rekao da mnoge BiH firme ovako mogu biti respektabilne i jedan role model kako su posložile neke stvari.
ali naravno nije još završeno, kod mnogih ima prostora za rad, što se kaže, i nadogradnju. I treba naglasiti, evo ja ću još jednom, koliko je važna ta zaštita na radu, pogotovo tamo gdje se može, nažalost, nekada i stradati. Kad su u pitanju neki opći uvjeti poslovanja, o tome često govorimo u ovome podcastu, vjerujem da smo i prvi put kad smo razgovarali tu temu dotaknuli, u Bosni i Hercegovini nikako da zažive one prave istinske reforme koje bi išle s jedne strane na ruku poduzetništvu, da se ono brže razvija, da ono raste, da stvara bolje uvjete, dakle, i za svoje uposlenike unutar konkretne tvrtke, ali onda dakako i dobrobit društva. Nekako kao da nismo sigurni želimo li napraviti jedan rez. Prošle godine imali smo određene pomake, smanjeni su doprinosi, zatim povišica minimalne plaće ostala ovako prilično diskutabilna, je li to trebalo uraditi u jednom paketu koji sve obuhvaća. Kakav je tu komentar? Koliko ste kao poduzetnici zadovoljni, evo, i unutar grupacije i unutar skupina s kojima razgovaraš? Pa evo, iskreno, jedan od razloga učlanjenja u asocijaciju poduzetnika Hercegovine je bilo upravo to, da pokušamo zajedno djelovati, imati jedan zajednički glas, što mislim da smo mi dosta uspijevali u prethodnom razdoblju. Kad bi gledao uvjete, negdje su uvjeti prilično slični u Republici Hrvatskoj, s tim da smatram da jednostavno je jako malo mehanizama i elemenata da imate elemente da napravite neke isplate bez da ima to poresku osnovicu, neoporezive isplate. Primjerice, u Hrvatskoj je jako široko navedeno područje i vjerujte mi, i mnoge bonuse možete neoporezivo isplatiti i ne znam nija, i neke druge benefite za radnike. Smatram da Bosna i Hercegovina kao zemlja koja ima dosta veliki odliv radnika treba naći načina kroz neke reforme kako bi se našim uposlenicima i djelatnicima mogla omogućiti dizanje životnog standarda kroz neke isplate, kroz neke benefite, kako bi jednostavno mogli zadržati ove ljude. Mi imamo stvarno vrlo vrijedne ljude u Bosni i Hercegovini, ljude koji imaju jako dobru edukaciju, i jako je bitno da budemo svjesni i ovih promjena u kojima se nalazimo, u prvom redu inflacije, kako bismo mogli jednostavno imati ljude koji su fokusirani na rad, motivirani i da jednostavno nemaju one osnovne egzistencijalne probleme. Mislim da tu ima jako puno prostora i ja se nadam da će u nekom budućem razdoblju doći do tih promjena, da ćemo imati u prvom redu elemente koji su okrenuti ka mladim ljudima. Neka rasterećenja, primjerice u Hrvatskoj je bilo, evo sad, ja mislim da više i nije, da ljudi do 30 godina da imaju poreske olakšice, i to prilično ozbiljne poreske olakšice. I na taj način kod isplate plaće. Na taj način jednostavno poticano je za prvo zapošljavanje i na neki način dizanje konkurentnosti juniora i mladih ljudi na tržištu rada. Jeli? Tako da, evo, nadam se da ćemo u budućem razdoblju imati tih promjena i da ćemo uspješno prevazići ove okolnosti koje se događaju. Kopirati imamo odakle, samo treba dobre volje i da to onda realiziramo. Inače, utjecaj poduzetničkih udruga. Asocijacija poduzetnika Hercegovine djeluje 15 godina. Rukovoditi jednom poduzetničkom udrugom s jedne strane je velika odgovornost, a s druge strane i prilika da se neke nove stvari ili neke stvari koje do tada nisu mogle biti realizirane pokušaju realizirati. Kakvi su tu planovi, kakve su vizije i koliko općenito čovjek može biti zadovoljan utjecajem jedne udruge kao što je ova? Pa rekao bi da prvo APH je udruga koja ima svoj kontinuitet. U prvom redu kroz ljude koji su unutra, kroz aktivnosti
i na neki način uspjela se izboriti da bude jedan stakeholder, odnosno asocijacija koja se pita kod nekih zakonskih promjena, koja daje svoje mišljenje, koja sudjeluje i tako dalje. Mislim da je to jedna velika vrijednost koju je napravili dosadašnji sazivi upravnog odbora i predsjednici. Dakle, mislim da pogotovo predsjednik Damir Vidača, koji je kontinuirano u komunikaciji i na sastancima sa udruženjem poslodavaca na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, je na neki način bio naš glas poduzetnika odavde iz Hercegovine, iz Mostara, kako bi jednostavno te promjene koje su se događale i koje će se događati bile adekvatne, ali bile na neki način promjene koje uvažavaju i činjenice što kažu poslodavci. Osobno vjerujem u udružavanja, vjerujem da zajedno smo pametniji, da možemo više, da zajedno možemo kvalitetno izartikulirati prema donosiocima odluka ono što tišti nas kao partnere u cijeloj priči, i zbog toga i dajem svoje vrijeme i dajem svoju energiju da jednostavno budemo konstruktivni i budemo partner u cijeloj ovoj priči. Tako će se dakle nastaviti. Gospodin Vidačak je trasirao, stvorio je određene preduvjete da se može ići dalje i sada treba samo nastaviti tim putem i pokušati pogurati još više i ove između ostaloga reforme o kojima govorimo. Nedavno sam bio, Sandro, u Briselu na jednom vrlo zanimljivom skupu Europske unije. Ticalo se sudjelovanja i prije svega da se čuje glas poduzetnika. Vidio sam da je bilo uistinu impresivno onako na slikama, na videozapisima, na tvome oduševljenju kad si slao između ostaloga i meni neke linkove i neke članke o svemu tome. Malo da se podsjetimo na sami taj event i zapravo o čemu se radilo, prije svega i koliki je značaj da naši ljudi odlaze na te međunarodne skupove. Pa da, bio sam u 2 navrata zadnjih par mjeseci. Zadnji je bio Future 500, gdje se jednostavno traži od Europske unije da se potiču poduzetništvo i kako bi se stvorile neke poduzeća i da bi se te firme podržale, kako bi se stvarale veoma velike firme na teritoriju Europske unije. Drugi susret je bio na Danu poduzetnika, gdje je 500 različitih poduzeća iz cijele Europske unije došlo. Nas 5 poduzeća iz Bosne i Hercegovine bili predstavnici Bosne i Hercegovine. Iskreno vidim da su poduzeća Europske unije prilično žele promjene, prilično žele da se stvori neki mnogo blaži uvjeti i da nekako da bude manje frameworka oko poduzeća, budući da je Europska unija jako regulirano područje, što prema nekim sudionicima stvara antipoduzetničku u nekim trenucima klimu i na neki način suspreže neke stvari. Ali ja bih rekao da je Europska unija nevjerovatan izvor podrške svojim firmama. Ja sam toplo se nadam da će Bosna i Hercegovina ići tim putem, jer kad vi vidite, evo i pričali smo o CBAM-u i o tranzicijama koje firme trebaju napraviti, bosansko-hercegovačke firme nemaju jako bogate fondove Europske unije, bar u ovom trenutku, koje su na dispoziciji europskim firmama kako bi mogli napraviti te tranzicije. Jer teško je raditi tranzicije i promjene i ulaganja iz vlastitih sredstava, iz tekućeg poslovanja, iz nekih kreditnih sredstava i tako dalje. Tako da jako dobra iskustva, možda
jedan kritičan moment Europske unije gdje se pita kuda dalje. Meni je ostala jedna misao gdje je jedan od sudionika rekao je li treba optimizirati nešto što je možda nepotrebno. Dođe vrijeme nekada da jednostavno treba preispitati neke procese, preispitati neke aktivnosti kako bismo mogli ići dalje, a neke stvari da ostavimo iza sebe. Kada se razgovara recimo sa našim dužnosnicima, dakle ljudima koji obnašaju određene funkcije na vlasti, što oni kažu s obzirom da im je poznato, kao i onima koji vode komercijalne tvrtke, koje bi bile prednosti kada bismo bili članica Europske unije, što kažu zašto to ne ide brže, zašto ne možemo konačno da pristupimo Europskoj uniji? Pa evo, nedavno je nas iz APH imali smo poziv i sastanak sa veleposlanikom Europske unije u Bosni i Hercegovini i bile su te teme da jednostavno je potrebno reformsku priču napraviti u Bosni i Hercegovini kako bi se otvorili fondovi, kako bi se BiH priča prema Europskoj uniji pokrenula i jedan bila kotač, zamašnjak i gospodarstvu Bosne i Hercegovine. Osobno ne vidim druge alternative od puta za Europsku uniju, jer mislim da je Bosna i Hercegovina i negdje sastavni dio Europske unije. Ne smijemo zaboraviti i činjenicu da nekadašnja socijalistička republika je u svom grbu imala 2 dimnjaka i klasje žita. Znači ovdje je jako teška jaka primarna industrija koji je veliki zagađivač, a koji je pod udarom cebama. Sada kad vi imate takvu situaciju, onda vam je jasno da moramo biti dio te europske priče kako bi se tranzicija i naših elektroprivreda, naših termoelektrana, naših proizvođača, ne znam, od čelika, aluminija, kako bi se mogli pripremiti za ono što predstoji, a predstoji jako velike transformacije. Da, znači samo ta mala još sitnica da se političari dogovore i onda je ok. Pa eto, složio bi se. Da. Bosna i Hercegovina nam je domovina, to znamo, i domovina zapravo je ono što čovjek osjeća, a ne sami okvir. Mi želimo mijenjati okvir, naravno, u smislu da je efikasnija, učinkovitija administracija i tako dalje, javni sektor i sve. Međutim, često ljudi kažu, ipak u Bosni i Hercegovini život nije tako loš. I nedavno kad smo pričali onako privatno, negdje sam uhvatio tu misao i kod tebe. Kakav nam je život u Bosni i Hercegovini, Sandro? Pa možda treba malo više putovati da bi više zavolili evo i ovaj grad i ovu državu. Jeli? Ja osobno svaki put kad odem, ok, svidi ti se neke stvari ti se ne svide, ali shvatiš da ja osobno shvatim da ja ovdje želim živjeti, jeli? Da sam ja ovdje sretan. Stvarno volim ovaj grad, volim Mostar, jeli? Smatram da je balans kojeg mi imamo u Bosni i Hercegovini jedna vrijednost koja je nevjerovatna. Osim toga imamo situaciju da mi imamo pitku vodu koju vi sa slavine možete piti, da imate sigurnu zemlju. Mi negdje imamo, kad gledamo novinske članke, rekao bi da imamo nesigurnu, ali evo, primjerice sada da odete pješke bilo koji dio grada, u bilo kojem dijelu Bosne i Hercegovine, vi nemate problem sigurnosni. A recimo kroz zapadne zemlje nisam siguran da smo mi sigurni ukoliko se upustimo u taj poduhvat. Nedavno sam bio sa obitelji u Italiji, u Toskani. I negdje me uvijek oduševi ta Italija. I onda vi vidite da u 15. stoljeću obitelj Medici plaća neke umjetnike, odnosno mecene su umjetnicima poput Leonarda, da prave umjetnička djela. I onda razmisliš gdje su bili moji preci tada u 15. stoljeću i onda vidiš da možda u nekoj našoj povijesti, evo sada, kroz ovo neko razdoblje, nekih 20, 30, 40 godina, pa možda nikad nismo bili bliži toj Italiji
po nekim elementima modernog života, i života generalno. Standard. Tako da nekad mi polazimo od negativne percepcije. Šta je razlog tome? Ja ne znam, to je možda sociološki razlog. Ali stvarno mislim da čovjek treba putovati kako bi jednostavno vidio koliko živimo u lijepom dijelu zemaljske kugle sa predivnom klimom, zdravom hranom, dobrim ljudima, skromnim ljudima koje je lagano nasmijati i učiniti zadovoljnim i jednostavno zemlji koja nema ni poplava, ni potresa. Ok, evo sada imamo neke klimatske promjene, ali generalno nemamo elementarnih nepogoda, ni vulkana, ni ne znam ni ja čega. Tako da vjerujem da najbolje stvari nas čekaju, a evo svaki dan čujem netko se novi vratio iz Europe, jer Europa nije ta obećana zemlja kao što je se nekada činila. U prvom redu što smo se možda mi promijenili, što nas treba mnogo više da nas zadovolji. Mladi ljudi. Dakle, mladi ljudi odlaze, u neki se rečeno i vraćaju. Mladi ljudi su potrebni i tvrtkama, potrebni su društvu općenito da naprave korak naprijed, u konačnici da i drže nas starije, onako što kažu još uvijek na nogama. Potrebno je učenje, dolaze nagle promjene tehnološke, svjedoci smo u 4 stoljeća dogodila se velika revolucija, možemo je nazvati tehnološkom revolucijom, kroz digitalizaciju, kroz osvajanje raznih znanja na velikim brzinama putem PC-a i drugih uređaja i tako dalje. Sada imamo umjetnu inteligenciju koja zapravo jednostavno pravi sljedeći onaj veliki kvantni skok, čini mi se, a i u praksi se pokazuje. Kakva su tu razmišljanja, Sandro, u smislu što poručiti mladim ljudima koji tek kreću u ovaj život, a evo u kakvim okolnostima kreću, nabrojali smo? Pa ja bih rekao, nikad više prilika nije bilo. U prvom redu, svaka promjena pravi disruption, a disruption znači da se neki sudionici na tržištu koji imaju vrijednost i neki marketplace, da se možda neće snaći. Osobno smatram da je umjetna inteligencija nešto što može biti naša prednost da uhvatimo korak sa nekim razvijenim svijetom, a definitivno je prednost za mlade ljude koji imaju mnogo više afiniteta. Daću vam primjer sada sa našom firmom. Mi smo neka 4 mjeseca već radimo sa jednom stručnjakinjom iz domena umjetne inteligencije. Svaki tjedan imamo sastanak, imamo radionicu koja traje po 2-3 sata. Oni koji su se uhvatili na tu oblast, oni koji su je vidjeli kao izazov, oni nakon 3-4 mjeseca neprepoznatljivo su produktivni. Oni koji su imali opiranja, ti točno vidiš da oni nisu napredovali onako kako su trebali. Dakle, rekao bi da mladi ljudi imaju mnoštvo prilika, imamo zemlju u kojoj nisu formirana tržišta do kraja, što znači da ima mnoštvo i nekih prilika za poduzetništvo, za mlade ljude koji su u stanju da stanu iza svoje ideje i da je provedu do kraja. Provesti do kraja ideju je najteže. Svi mi imamo, nama nikad nijednoj firmi ne manjka ideja, ali fokusa i provedbe manjka i ja to govorim s aspekta čovjeka koji je 2018. godine osnovao firmu u Zagrebu. Vjerujte da smo mi tek prošle godine došli u neku situaciju ili pretprošle godine da smo negdje na zelenom, u zelenom polju. Stalno je bila borba za opstanak, borba da se preživi i jednostavno tu ako nemate commitment, ako nemate vjeru u sebe, ako niste strogi prema sebi po pitanju očekivanja, jednostavno stvari se neće dogoditi i dovesti do kraja.
kad su u pitanju mladi ljudi, njihovo obrazovanje, kvalifikacija i tako dalje, kad iziđu recimo iz škole, s fakulteta, traže posao, naravno, mnogi ne žele prije svega odmah u početku biti poduzetnici, neki nikada, a s druge strane tvrtkama su potrebni kvalitetni ljudi koje se može čim prije i što brže uključiti u procese onoga čime se tvrtke bave. Koliko ste recimo zadovoljni kao kompanija, koliko možete pronaći adekvatne inženjerske struke, ljude ovdje sada kod nas ili eventualno morate i malo dalje tražiti inženjere? Pa mi oduvijek smo otvoreni za ljude iz cijele države, za ljude i šire. I posljedica toga je da imamo u ovom trenutku iz 25 gradova ljude koji zapošljavamo u Bosni i Hercegovini, u Mostaru i u Zagrebu, u Republici Hrvatskoj. Vezano za mlade ljude, kažu da je svaka generacija inteligentnija od prethodne generacije, što znači da statistički ovo su najinteligentnije generacije u povijesti čovječanstva, zbog mnoštva informacija koje imaju i zbog alata i svega toga što je sada dostupnije. Ono što mi se čini je možda manjak fokusa kao jedan veliki problem i lagano odustajanje. Ako nema boli, nema napretka. Onaj ko je bilo što radio, moraju proći kroz fazu nelagode da bi nešto naučio. I što više puta prođeš kroz tu fazu, to si kvalitetniji nakon određenog vremena. Nema instant rješenja. I to je ono što mi pokušavamo mladim ljudima koji dolaze u našu firmu da kažemo. Da jednostavno je nadahnemo da rade na sebi. Da imaju vjeru da će rezultati doći. Nekad rezultati dođu onda kad mi ne očekujemo. Ali mogu reći da rijetko kad dođu onda kad mi hoćemo. Jer rezultati su nešto što je samo posljedica nekog kvalitetnog rada i kontinuiteta. Primjerice, kad mi dođu životopisi od ljudi koji, ne znam, u 4 godine je promijenio 4 poslodavca, uopće ne razmatram navedene. Mogu imati ne znam kakve skillove, mogu imati obrazovanje. Jednostavno to mi je nedostatak komitmenta. U prvom redu, ako si 4 puta se zeznuo, znači da si 4 puta loše procijenio svog budućeg poslodavca i da jednostavno svaki put kad je bilo neka nelagoda da si bio u stanju da odustaneš. A ne treba odustajati. Ja svima govorim koji dođu u našu firmu, daj ovoj firmi i ovom poslu šansu neke 2 do 3 godine da bi ti shvatio jel ti to voliš. Ne možeš nakon pola godine znati jel ti to voliš. Tako da kad me pitate za mlade ljude, ja bih rekao nevjerovatnih ljudi dolazi, fantastični, i ja sam stvarno oduševljen koliko imaju i temelja u nekim znanjima i skillovima, a na nama je da ta znanja oplemenimo u neke vrijednosti koje su tržišno vrijedna. Jeli? Sandro, malo da se zadržimo prije onih završnih pitanja i na ovome privatnom, odnosno sportskom dijelu. Tenis, zašto baš tenis i koliko se zapravo mora čovjek žrtvovati da bi sve to ispunio? Pa ja volim tenis. Tenis je negdje jedna moja točka gdje svaki napor kojim se dogodi taj dan jednostavno spane sa mene na kraju završetka tog meča. Ja i večeras imam meč. Sinoć sam igrao. Tako da to je jednostavno nešto što meni pomaže da budem bolji i menadžer. Jeli? Jer sport je jako bitan i briga o sebi, o svom zdravlju da bi vi bili netko tko je u formi, jeli? Netko tko
neplane, netko tko trezveno razmišlja u slučaju nekih napornih i pregovora i razgovora i tako dalje. A vezano za tenis je meni jedna učiteljica života. Naime, često idem na natjecanja, ova naša rekreativna, veteranska, i dogodi mi se da promijenio sam svoju paradigmu tenisa. Naime, prije kad bi imao neku situaciju da mi krivo lopta odskoči, da netko pogodi crtu, da netko pogodi mrežu pa ja izgubim poen, ja bi bio nezadovoljan. Međutim, negdje u životu shvatiš da život ti da neki prosjek. Tako i meč. Tako da ako se dogode neke stvari koje tebi ne idu u prilog, ja se negdje radujem da će se meni baš dogoditi neki moment kad meni treba, da će biti razlog osvajanja nekog poena i tako dalje. Stoga negdje naučiš da i neke momente koji ti nisu baš onako kako ti odgovara, da ih shvaćaš na neki adekvatan način. A druga stvar je da svaku lopticu koja ti dolazi negdje doživljavaš sa jednom poštovanjem i da odradiš sve one poteze koje trebaš napraviti da bi je vratio protivniku na što teži način, da je on može vratiti tebi. Tako da čovjek kroz to uči dodatne stvari koje mu trebaju kroz život, ali u globalu, kad se već to spominje, teniski teren ima dvije strane, tako da se vjerojatno na obje strane događa to da pogodi mrežicu, crtu, odskoči kako ne treba. I onda to negdje bude taj nekakav smisao i natjecanja. Možda da nadodam, onda shvatiš i da nekad nije do tebe, nekad igraš protiv šampiona i jednostavno možeš i izgubiti, a ti zdao sve od sebe. A isto tako shvatiš da nekad samo trebaš manje grešiti od protivnika. Kao sportski tip znam da si veliki navijač Zrinskog nogometnog kluba. Recimo ovi uspjesi Zrinskog, ali evo u novije vrijeme i uspjesi nogometne reprezentacije, ranije još nekih klubova, Borca, Veleža, ne znam, Sarajeva, Željezničara, da ne nabrajam dalje. Ipak puno znače u percepciji Bosne i Hercegovine kao sportske zemlje. Koliko zapravo sport može nas vratiti u nekakve normalne okvire, da kažem, jer često ispadnemo iz normalnih okvira ponašanja i da u smislu postanemo izrelije i odgovornije društvo koje cijeni to što ima i da shvati da zapravo sve je do nas. Pa iskreno ja obožavam sport zbog toga što u sportu ljudi koje ja susrećem su nevjerovatni. Jednostavno sretnete ljude koji su zanesenjaci, koji sa veoma velikim entuzijazmom rade u svojim klubovima i jednostavno stvaraju se neke veze, neka prijateljstva i tako dalje. Vezano za sport, evo konkretno spominjali ste i primjer, evo mogu reći iz Zrinskog, to je ono što možda bi želio apostrofirati, da kontinuitet donese uspjeh. Ono što nama u Bosni i Hercegovini često fali, to je kontinuitet. Vi kad pogledate, najmanje je mijenjao ključne ljude u upravi, upravo klub koji je najuspješniji, Zrinski. I jednostavno vi kroz neki dugi niz godina, kroz neki kvalitetan rad, kroz kontinuitet isti ljudi, dođete do situacije da ste jako uspješni. Tako evo, nadam se da i u nogometnom reprezentaciji da će taj kontinuitet biti, jer mislim da mi nekad u Bosni i Hercegovini često idemo ka nekim revolucijama umjesto evolucijama. Evolucija je da ti shvatiš što si pogriješio i da korigiraš greške. Sutra je novi dan. Idemo korigirati te stvari i raditi bolje nego što smo radili dan prije. Ne odustajati. Sandro, za kraj nešto malo o planovima, to je neizbježno, ne dam nikome otići iz studija dok nešto ne kaže, jer je uvijek zanimljivo čuti od pametnih ljudi sa idejama što zapravo žele raditi u budućnosti, barem onoj bližoj. Recimo, gdje se Sandro vidi za 5 godina, s jedne strane, dakle to je više ovako malo sfera privatnoga, a gdje se tvrtka vidi za 5 godina gdje može biti i asocijacija poduzetnika kao neizbježan dio toga života posljednjih 10 godina.
a također treba imati neku svoju viziju i budućnost, pa da vidimo što se tu može u ovome trenutku kazati. 5 godina je jako veliko razdoblje, pogotovo u ovom nekom promjenjivom svijetu, volatilnom svijetu. Ali ono što su moja neka očekivanja je da i dalje radim na sebi, da pripremam poduzeće za dolazak 3. generacije, naravno ukoliko netko od njih želio da dođe u firmu, da sve nove trendove i alate koje tehnologija nudi da nastojimo uklopiti kako bi napravili neku win-win poziciju. Naime, shvatite da u biznisu imate 3 stakeholdera. To je kupac, to je zaposlenik i to je firma, odnosno vlasnik kapitala. Jednostavno trebamo napraviti sve da sve 3 strane imaju ispunjena svoja očekivanja. Nastojat ćemo, dakle, evo, sada smo krenuli u novu izradu strategije, novu promjenu organizacije, gdje želimo da mnogo dublje radimo na digitalizaciji, na dizanju produktivnosti, jer ono što fali Bosni i Hercegovini, a evo i svim firmama, uključujući i našu, je dizanje produktivnosti svakog djelatnika kako bismo mogli dizati životne standarde kako uposlenika, tako i firme. Privatno želim biti u svoju djecu, u svoju obitelj, u svoju suprugu i negdje njih trasirati im put u tom profesionalnom svijetu gdje će oni kroz 5 godina i dolaziti. Nadam se da će taj put biti uspješan i nadam se da negdje gledamo i pričali smo da to prvo iskustvo ne bude u našoj firmi, nego da idu dalje, pa da onda vide kad okuse, kad krenu u neke druge pravne subjekte, u neke druge firme, da vidimo je li imaju motiva, je li imaju želje, je li imaju skillova da jednostavno učine ovu firmu bolje nego što je ona i bila. Da vide gdje se vide. Yes. I još ovo oko udruge, poruka onima koji su članovi i onima koji će doći. Pa iskreno, meni udruga, evo tu smo, ja ne znam koliko, 8-10 godina, evo u upravnom odboru sam zadnja 2 mandata. Osobno, opet kažem, vjerujem da smo zajedno jači. Mi kao udruga smo napravili novo strateško pozicioniranje. Želimo biti bliži našim članovima, želimo čuti naše članove što ih muči, što ih tišti, gdje mi možemo zajedno nastupiti da pomognemo kako bismo jednostavno napravili bolje okruženje, bolje gospodarsku klimu u Bosni i Hercegovini. I evo nadam se da mi smo asocijacija poduzetnika Hercegovine i imamo dosta ljudi odnosno firmi van Mostara. Nadam se da ćemo osim u Mostaru širiti se i dalje, pa čak i mimo granica entiteta Federacije Bosne i Hercegovine i prema istočnoj Hercegovini, tako da evo, veselimo se tome. Negdje smo kao upravni odbor prilično kompaktni, često se susrećemo i mislim da ispred nas predstoji jedno lijepo razdoblje. Želim tako da bude. Zahvaljujem se za gostovanje, Sandro. Meni je bilo ugodno, ne znam kakav je tvoj dojam, ali evo, prošlo nam je neki sat vremena, došli smo do kraja. Hvala još jednom. Hvala na pozivu i evo, nadam se da za neke 3 do 4 godine ćemo opet imati priliku ili ovako oficijalno ili neoficijalno da pričamo o tome jesu li se ostvarili ti planovi. Ide. Hvala još jednom. Naš gost bio je gospodin Sandro Zovko, direktor tvrtke ZGI d.o.o. Mostar, respektabilne tvrtke koju mnogi poznaju. Čuli ste ono najosnovnije. Vama hvala što nas pratite. Mi se približavamo 100. izdanju naše emisije, bit će uzbudljivo. Ovo je 98. Kolegici Ivani hvala naravno što je uvijek strpljiva s nama, što nas ovako
lijepo i kvalitetno snimi. Gledajte da nas gledate.